Povodom obilježavanja Svjetskog dana Roma u kulturnom centru Eurodom postavljena je potresna izložba o stradanju romskog naroda koju je do sada vidjelo 34 milijuna Europljana. Izložba naziva Miranda, holokaust cigana donosi priču o romskoj Ani Frank, budući da je Romkinja Miranda kao dijete preživjela holokaust. Osim izložbe koja se bavi teškom prošlošću Roma, upozoreno je kako i danas još ima posla po pitanju suzbijanja diskriminacije ove nacionalne manjine. Zato su dijelom i sami krivi, rekao je saborski zastupnik ove manjine Veljko Kajtazi, te ponovio da se u Osijeku i ovoj županiji Romi loše organiziraju, te nemaju svoje predstavnike ni u gradskom ni u županijskom vijeću. Svoje demokratsko pravo na udruživanje moraju bolje koristiti, te je na sastanku s osječkim gradonačelnikom najavljeno kako će im biti pružena puna podrška u osnivanju udruge kroz koju će im se omogućiti lakše ostvarivanje prava. Za drugog svjetskog rata holokaust je odnio 6 milijuna židovskih života, no samo u 20. stoljeću u sličnim je genocidima stradalo čak 38 milijuna ljudi. I zato Yom HaShoah, židovski praznik u nas preveden kao dan sjećanja na žrtve holokausta, nije samo spomendan na židovske žrtve nacističke Njemačke, već na sve povijesne žrtve totalitarnih režima. U Osijeku se Yom HaShoah već godinama obilježava u organizaciji židovske općine Osijek polaganjem vijenaca kod spomenika Majka i dijete u parku Oskara Nemona. Osijek je grad u kojem je prije drugog svjetskog rata živjelo više od 3000 židova i činili su čak 10% ukupne populacije, da bi današnja brojka spala na tek nešto više od 100 članova te zajednice. Glavna poruka koju su poslali iz ovog obilježavanja Yom HaShoah glasila je: ne ponovilo se nigdje i nikada više. Poznati znanstvenik svjetskog glasa podrijetlom Osjećanin Davor Pavuna u svom je rodnom gradu održao predavanje pod nazivom Branitelji žene bude prosperitet Osijeka i Slavonije. Istaknuo je kako su branitelji temelj svakoga društva, pa tako i hrvatskog, pri čemu se mora voditi računa da im se vrati dostojanstvo i to na način da ih se uključuje u rasprave koje se tiču smjera u kojem se kreće država. Uz to, žene, kao, kako kaže, intuitivna bića, moraju u potpunosti ostvariti svoja prava i afirmaciju jer su temelj obitelji koja je ugrožena različitim utjecajima neoliberalnih i masonskih elemenata društva koje imaju za cilj rastakanje svih temelja civilizacije, zaključuje Pavuna. U Vukovaru je obilježena 73. godišnjica proboja Srijemskog fronta, a vukovarski gradonačelnik Ivan Penava odao je počast svim žrtvama polaganjem vijenca i paljenjem svijeće. Gradonačelnik Penava ovom je prilikom istaknuo kako treba osuditi svaki totalitaristički režim koji nije priznavao ljudski život i ljudsku slobodu kao vrijednost, te dodao kako je, evocirajući uspomene i sjećanje na ljude koji su stradali zbog takvih režima, odašiljamo poruku mlađim generacijama da se takvo što nikada ne ponovi. Inače, na trgu žrtava fašizma u Vukovaru je i spomen kosturnica u kojoj su posmrtni ostaci 388 žrtava fašističkog terora. U trećem kolu Hrvatske rukometne premijer lige za prvaka momčad Našičkog Neksa očekivano je zabilježila uvjerljivu domaću pobjedu protiv Poreča rezultatom 32-24. Našički rukometaši rutinski su odradili ovu prvenstvenu zadaću čuvajući pritom snagu za predstojeći zgusnuti natjecateljski raspored na domaćoj i međunarodnoj sceni. Najefikasniji u redovima Našićana bili su Buvinić s 9 te Šipić sa 7 postignutih pogodaka. U nastavku Lige za prvaka Hrvatske u njenom četvrtom kolu Nekse u nedjelju 15. travnja gostuje kod Dubrave u Zagrebu, a već 17. travnja u Varaždinu igra susret za ostalog prvog kola do igravanja protiv domaćina Varaždina 1930. Početak sutrašnjeg dana obilježit će promjenjivo oblačno vrijeme tijekom noći i jutra mjestimice uz malo kiše, ponajprije na sjevernom Jadranu i u gorju. Sredinom dana oblaci će se razići pa će širom zemlje biti pretežno sunčano. Posvuda će puhati slab sredinom dana i popodne mjestimice umjeren jugozapadni vjetar. Jutarnje temperature zraka u Slavoniji i Baranji kretat će se od 9 do 11, a maksimalne dnevne dosezat će do 24 Celzijeva stupnja.